stvarno bih htio, ali shvaću da jednostavno nije svaki tip napaljen ko bik. Nemoj krivo shvatiti, ja sam razmišljao o tebi onako, ono... Obično to nikad ne bih rekao. Reci meni! Područje prepona nije mi baš najbolje održavano. Što? Znaš što mislim, ajde. A zapravo ne, razmisli malo, zbroj pa. Nema pojma o čemu govorim. Pa ono je mnogo vremena, ono, baš od kako mnogo. Šta? Pa od kako si se poželio? Od kako sam se uopće poljubio. Oj, Darije, mi to je sve. Pa čovječe! Pa čovječe, ti stvarno trebaš neku ženu koja će treći ovo da jebo Koga sam ih pojeo? Znači, ti si sve pojeo, evo. Pa, ja obožavam hrenovke u listu. Stvarno? Da! Da. Pa evo imamo nešto zajedničko. A prosti, što je ovo, molim te, neko te... Hot dog, baka mi je kupovao. Pljuga na tepih, dakle, ljudi su... Da ti ne kopam sad, Danijel, stvarno. Ovo je stvarno divno, baš. Ti si divan, Danijel. Neću dugo! Da. Ali moram reći da me... Sam u vezi 10 godina i sad sam sama zadnji dvije. Znači, ni tebi se nije posrećilo, a? Ne. Što? Što ne, kao nije ili ne posrećilo? Znam se da si se mnogo ševila, ja baš nisam. Najviše što sam imao, bila jedna duga, mučna, neuzvraćena veza s onom Tinom iz Plesa sa zvijezdama. Ona ti se sviđa! Moraš priznati da je seksi. Znači, bila ono kao ja i ti na nama ovdje i vi maj. Ona je njezin maj. Ona je? Ne. Ona je prčić. Ti ljubomoran. E, slušaj, možemo ujutro lijepo iz kreveta gledati Plesa zvijezda. To je smiješno, ne mogu reći. 35 lajkova, 3 minute kako. Aha. Što Krešo je... Očito smatrao kako je najbolje da te unaprijed upozori, jel? Pa ne znam, baš.